Bilo da ste već na moru ili se tek spremate na put, vrlo je važno znati kako zaštititi kostu tijekom ljeta. Odgovor na to važno pitanje potražili smo kod pravog stručnjaka kada je u pitanju zdravlje koste, a to je Anita Mioć. Anita, puno ti hvala što si nas pozvala u goste i što ćeš odgovoriti na neka od ovih važnih pitanja koje sam sigurna da zanimaju sve naše gledateljice, a vezane su za njegu i zdravlje i zaštitu kosti tijekom ljeta. Evo. Hvala, draga Ana, tebi što sam ja bila tvoj prvi izbor. Zašto ja znam da ti znaš apsolutno sve o kosti i da je tebi strašno bitna njega, pravilno. Pa evo za početak ono što mislim da je najvažnije znati, zašto uopće sunce i more i vjetar štete kosi ako je štete? Pa tako je, to je zapravo isto kao i sa prehranom koju nosimo u organizam, tako je i njega kose jako bitna. Dakle, sunce, more, vjetar plus klor u periodu ljeta kao što je sada su strašno štetni jer naša koža ima moć regeneriranja, nažalost kosa nema. Ono što sunce jednom sprži i uništi to trajno ostaje tako. I zbog toga je potrebna i jako bitna njega. Znači, stvarno se radi o ozbiljnoj situaciji. Je. Nije dakle, šala. A kako šala. Se onda kosa njeguje na plaži konkretno? U principu kosa na plaži ne bi smjela biti bez zaštitnog faktora, dakle isto kao i tijelo. Ukoliko smo u mogućnosti svaki put naravno da ima plaža koje nemaju mogućnost slatke vode za ispiranje kose nakon kupanja, onda naravno mi klijentima znamo preporučiti da nose sami svoju slatku vodu koju piju pa da s time ispiruju kosu, ali niko to ne radi. U toj varijanti ulazimo u more sa već namazanim proizvodom na kosu. Dakle, da li je to neki tretman koji ste kupili sa UVA, UVB faktorom ili je to nešto što ste si sami napravili. U krajnjoj liniji, ukoliko nemate ništa drugo, možete i faktor koji mažete na tijelo, ali u puno manjim količinama nanositi na kosu. Bez toga ne. A hoće li ta sredstva djelovati ako i nismo isprali kosu i nanesemo za zaštitu od sunca? Ne toliko, zato što je sol strašno jaka i ona je prodrla u samu srž vlasi i zapravo kreće isušivati i uništava vlakna koja kosa prirodno ima. Treba li se taj postupak ponavljati kao što mažemo tijelo svakih nekoliko sati na plaži sa zaštitnim ako faktorom? Ako močite kosu svaki put i ronite, put. Onda da. A kako bi izgledala njega kose nakon što smo se vratili s plaže? Je li potrebno prati svaki dan kosu šamponom ili možda samo regeneratorom? Blagi šamponi, dakle koji nisu dubinski i teški čistači, poželjno ih šamponirati. Ukoliko vam se ne da, jer uglavnom sa ženama to ne da, onda samo isperite i stavite regenerirajuću masku. Da, sigurno se sjećaš kad smo bile male pa smo stavljale limun na kosu ili maslinovo ulje kako bismo dobili neke lagane pramenove, ili to uistinu djeluje? Je to neka šala ili uništava kosu čak? Djeluje, dobre. Definitivno djeluje. Dakle, ima puno opcija za posvjetljivanje kose na prirodan način. Naravno, govorimo o vrsti vlasi koja nije zrela. Dakle, određena životna dob. Postoji posvjetljivanje sa limunom, sa medom, sa kamilicom. More opcija, međutim, to je dugoročan jedan proces. E sada, limun svaki dan ne preporučam nikome da se stavlja na kosu, ali jednom u mjesec dana da. Bi možda znala ovako na pamet dati našim gledateljima recept možda kako sami da naprave doma neku zaštitu za kosu? Zaštitu za kosu definitivno jer si ja znam napraviti jer često odem na more bez faktora za kosu. I nešto što je mene moja prijateljica koja je ajurvedski liječnik naučila, dakle pola deci kokosovog mlijeka, pola deci kokosovog djevičanskog ulja i cink oksidant. Jer kokosovo ulje ima prirodno faktor 4, a cink oksidant 20. I samim time smo si napravili samo se dobro promučka, raditi male količine pa radije da su stalno friške. Postoji li neka posebna njega za možda i djecu ili osobe koje muči perut ili neke druge problemi sa vlasištem, neke zakonitosti njege na moru i na plaži? Pa za dječicu općenito šeširi, dakle glava bi trebala biti pokrivena, tako da njihova kosa koja je puna keratina i puno mlađa nikad ne dođe do tog stupnja oštećenosti kao zrela vlas. A što se same peruti tiče, iz nekog neobjašnjivog razloga po ljeti je koža bolja. Tako da zapravo mi se vraćamo u jesen kada opet imamo problem sa peruti koji izaziva gljivica, koja je domaći stanovnik našeg vlasišta i onda je to jedan začaran krug. More liječi. Da. Bojanje kose prije mora. Ne govorimo samo o blajhu, nego s međim tonovima. Ali to se smije raditi ili se ne smije? Što nam se može dogoditi? Smije se raditi sa polupermanentnim bojama tipa više kao preljev. Međutim, kome god baš nije sila i da se može priuštiti jedno mirno ljeto sa izrastom, preporučam da se ne bojaju.
Ako smo posvijetili kosu ovako poput mene, može li se meni nešto dogoditi na moru da mi kosa pozeleni kao u bazenu, što se događa ili ne? Ima situacija kada nam kosa na bazenu pozeleni iz razloga što, nažalost, ali danas jako malo mojih kolega ima situaciju sa time. Dakle, nekvalitetne boje, neprofesionalne i komercijalne boje doprinose tome da je kosa strašno porozna i prozirna i u kontaktu sa bazenom i klorom ona pozeleni. Preporučam, ko nije siguran, napravi test, jedan pramen samo neka ubaci u bazen ukoliko pozeleni, jer to mogu biti trajne posljedice koje po meni samo frizer može ispravljati poslije. Pretpostavljam da je bojenje kose nešto što se radi nakon povratka s mora. Što bismo još trebali napraviti kad se vratimo s mora? Tako je. Prvenstveno je jedan detoks tretman koji će stručna osoba procijeniti i zatim bojenje. Najčešće se nadovezujemo na već to prirodno posvjetljeno stanje koje je. Ne idemo sa predubinskim i teškim kemijskim tretmanima i obavezno nekoliko botoks tretmana. Šteti li solari kose? Nije dokazano, ali ja preporučam mojim klijentima da si naprave turban kad ulaze u solarij. Možeš li našim gledateljima možda otkriti neke tajne vezane za njegu kose, što se smije, što se nikako ne smije, na primjer što sam čula da ne smiješ kosu četkat kad je mokra? Da, zbog njene lomljivosti i naravno adekvatan alat, to sve mijenja. Dakle, ukoliko ju češljate sa prirodnim materijalima kao što su prirodna dlaka i bambus, bez problema. Ali ako vam je kosa strašno zamršena i strašno suha, onda preporučam da se to radi ili sa prstima dok ne dođete do faze da ju možete raščišljavati četkom ili sa češljem sa širokim zupcima. Međutim, sa prirodnim alatom ne možete fulati. Kakvi su to četke možda ili češljevi koji ti preporučuješ da se sad kupe zato što postoji svašta na tržištu? Da, postoji definitivno svašta. Ja uvijek biram antistatički i četke koje ne izazivaju elektricitet i biram veprovu dlaku jer ona je jednostavno prirodni materijal, bambus drška paše svima. Prije nego što nam pokažeš kako si složiti kosu za večernji izlazak na moru, jel možeš otkriti kako ti njeguješ svoju kosu tijekom godine, a i tijekom ljeta? Pa, obzirom da ja živim u frizerskom salonu, imam naravno termin svakih tjedan dana i to su botoks tretmani. To su tretmani prirodnom kozmetikom 98% prirodnog porijekla i jednostavno volim ju. Tako da redovita šišanja, bojanja u ograničenim količinama. I... Koliko često bi trebali ići frizeru? Žene pogotovo koje vole njegovu svoju kosu. Ne raste kosa svima jednako i onda imamo problem da nas često izbjegavaju zato što se ne žele šišati. Mislim, kosa raste iz korijena i jednostavno to sa šišanjem nema prevelike veze, to je čisti mit. Ali ja svakako savjetujem jednom u 3 mjeseca posjetiti frizera, međutim danas je trend da nas klijentice obilaze svakih 4 tjedna jer imamo jako puno sjedih i ne možemo si dozvoliti da izraste ime. Ili samo je radi njega kose? A njega kose jednom u 2 mjeseca. Jednom u 2 mjeseca. Botox. Može, Anita, hoćeš nam, molim te, olakšati malo to sad ljetovanje, kako da mi složimo, evo možemo na moju dužinu možda nešto napraviti ili na tvoju. Možemo. Što da napravimo na večer da nam ne bude vruće, da nam izgledamo dobro. Možemo. Dakle, za početak malo powder puffa. Govorimo o prahu za volumen, čiji je tajni sastojak samljevena smola. Ne morate se tapirati niti ništa od toga. Napravite niski rep. Zatim, nakon što ste zavezali sa gumicom, odvojite u 2 sekcije i omotajte jednu u drugu. Isto tako, zamotajte oko gumice i sa nekoliko ukosnica, koje ja osobno ne otvaram, samo pričvrstite. Pa dakle, ovo je isto jedan od načina koji vam želim pokazati kako možete sami isto za ljeto si napraviti, a da lijepo izglede. Dakle, twist, samo vrtite pramen u drugi i isto tako lagano dodajete dok ne podignemo svu kosu gore. Jer ljeto je period kada svima nam je vruće i želimo jednostavno kosu podići gore nam
raspuštena smeta, pa ovo je jedna zanimljiva ideja. Ovo možemo svi napraviti bez obzira imamo li tanku kosu. Definitivno, ili... definitivno. I isto tako dužina, ovo je idealna za poluduge kosice. I onda je konačni dojam ko krune, ko da smo ispili pletenicu, krunu zapravo. To je pretpostavljam sad jako moderna frizura, jel? Jako moderno, tako je, da. To su bezvremenske frizure, pletenice i twistovi, pogotovo u ljetnom periodu. Tu frizuru možemo staviti preko noći, spavat s njima, tako je, malo iskoristiti drugi dan na jutarnjoj kavici na rivi. A sutradan, ukoliko želite raspustiti, imate lijepe valove. Odlično. Recimo, jako zanimljivi twist ukoliko se radi i na mokre kosi, nakon što ste naravno odradili svu potrebnu njegu. I tako ostavite da se osuši preko dana i na večer raspustite i imate luk za na večer. Valoviti. Možeš li Nita nam otkriti usput kako dođemo do tog wet luka koji je jako popularan na plaži? Mogu. Dakle, uz proizvode. Dakle, jednostavno moraju biti tekstur proizvodi koji nam našu prirodnu kovrču ili valu koliko imamo mogu aktivirati. Ukoliko to nemate, namazat kosu sa proizvodima ispod pletenice. Njih nekoliko ili napraviti pužiće. I na kraju to raspustite i vi imate zapravo taj wet look. Taj wet look, da. Ali to je samo za taj jedan dan. Ana, da li vam se sviđa? Ovo je prekrasno. Ja se nadam da će naši gledatelji uspjeti sami ovo napraviti. Izgleda to ovako dobro kao ti i ja ovog ljeta. Anita, tebi puno hvala. Hvala tebi, Ana. Poštovani gledatelji, doviđenja.